Sljedeća tačka dnevnog reda izvještaj o korištenju javnih površina sa stepenom naplate za 2023. godinu. Ima li izvjestilac Komisije za budžet i financije potrebe da bliže upozna vijećnik komisije radnog tijela? Ima Koren Ćelma, predsjednica komisije. Komisija je razmatrala izvještaj o korištenju javnih površina sa stepenom naplate za 2023. godinu i na isti dala sljedeće mišljenje. Komisija za budžet i financije nema primjedbi na izvještaj o korištenju javnih površina sa stepenom naplate za 2023. godinu. Hvala. Ima li ovlašteni predlagač potrebe za uvodnim izlaganjem? Nema. Dajem riječ vijećnicima. Ko se javlja za riječ? Bakr Crvenjak, klub vijećnika SDP. Kad joj pitaju izvještaj korištenja plana javnih površina za stepenu naplati u 2023. godini, ja neću dugo duljiti, samo da kažem da je ovo naplata 91% i da je ovo ovako nikad mešini nije bilo. I mogu ipak da kažem da je naredna služba sigurno bila angažovana, koja je tražila da se uplati i da ide u budžet. Klub vijećnika SDP-a će podržati i stvarno ovo je za svaku pohvalu. Samo ovako nastavite, radite, bit će dobro ako Bog da. Hvala. Ko se sljedeći javlja za riječ? Konstatujem da nema prijavljenih učesnika u raspravi, zatvaram raspravu. Stavljena je izjašnjavanje zaključak o korištenju javnih površina sa stepenom naplate za 2023. godinu. Molim da se izjasnite. Konstatujem da je izveštaj o korištenju javnih površina sa stepenom naplate za 2023. godinu donesen jednoglasno sa 22 glasa. U međuvremenu se napustio vijećnik Jens Čavčić.